Nek kas. Džinglu. Evo. Formiraj se. Evo formiraj se. Evo formiraj se. Maraj se, evo formiraj. Pričamo o Europi u prilogu u Infozoni na radiju koji se zove Euformiraj se, a taj prilog je pripremljen uz potporu Europske unije u sklopu projekta Informiraj se i odluči, financirano kroz program IPA Info 2010. Sadržaj emisije, odgovornosti udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda, cenzura plus, te nadražava nužno gledišta Europske unije. Mario, što si nam pripremio za ovaj prilog? Pa evo, kako je prigodno, baš evo sad u nedjelju ovaj referendum, je li? Darko, tako smo, evo, ti i ja malo se dogovorili da ćemo razgovarati upravo o tome. Pa u iščekivanju drugog referenduma o povijesti Republike Hrvatske, na kojem će građanke i građani odgovoriti na pitanje jeste li za članstvo Republike Hrvatske u Europskoj uniji, istražili smo s koliko su glasova neke druge europske zemlje odlučile o svom članstvu u Europskoj uniji, te kakva su generalno njihova referendumska iskustva. Pa evo, što imamo? Evo ovako, među analiziranim državama najniži postotak glasača zabilježen je na referendumu u Mađarskoj 2003. godine. Manje od polovine Mađara s pravom glasa, dakle njih 45%, sa visokih 83% podržalo je članstvo Mađarske u Europskoj uniji. A najveći odziv je bio na Malti 2003. godine. Glasovalo je 91% glasača, te je zabilježena tjesna pobjeda zagovaratelja članstva Malte u Europskoj uniji, 54% za i 46% protiv. Da li ovo navedeni podaci mogu, znači ti podaci mogu, ali ne moraju znači da se protivnici članstva pojedine države u Europskoj uniji teže odlučuju za izlazak na referendum, što baš i nije najispravnija odluka, ali dobro. Vrlo visok odaziv, iznad 70% glasača zabilježen je na primjer u Finskoj 74%, u Švedskoj 83%, Austriji 82%, Latviji 71%, Norveškoj 89%, koja 1994. inače nije prihvatila članstvo u Europskoj uniji. 48% je bilo za, a 52% protiv. U susjednoj Sloveniji na referendumu organiziranom 2003. godine na kojem se odlučivalo i o slovenskom članstvu u NATO-u, izašlo je 60% glasača, a od toga je za ulazak Slovenije u EU glasalo njih skoro 90%. Jako, jako dobar odaziv. U Finskoj je bilo svega, u Finskoj vlada odlučuje o raspisivanju referenduma, no na lokalnoj, što kažeš? Pa samo sam ti htio reći da u principu smo ovo, s ovim smo rekli nekakve iskustva najmanjeg odaziva, najvećeg odaziva birača, ali smo željeli vidjeti, kad smo pisali različitim veleposlanstvima, kakva je procedura zakonska za raspisivanje referenduma, svjesni činjenice da je bilo najavljeno da će se na ovom referendumu u Hrvatskoj o članstvu Hrvatske Europske unije glasati i o zakonu o radu, pa se to promijenilo da će se glasati o zakonu referendumu, odnosno da se promijeni procedura u kojoj je potrebno 450.000 potpisa u 15 dana skupiti, što je jako teško. Sindikati su nositelji bili te inicijative i oni su tražili da se bude malo naše zakonodavstvo sličnije možda Švicarskoj ili Sloveniji ili nekim zemljama kojima je to malo lakše, pa smo išli vidjeti kako se... Dobro si ti ovo istražio. Da, kako se raspisuje referendum u drugim državama. Ovdje ima samo još jedan podatak da recimo u Švicarskoj je dovoljno 50.000 potpisa u 3 mjeseca, oni su u 154... U 3 mjeseca? Da, u 154 godine postojanja Švicarske proveli su čak 550 referenduma. A da vidimo sad kako je i drugim zemljama, spomenuo si Finsku, pa je to... Da, u Finskoj vlada odlučuje raspisivanju referenduma, no na lokalnoj razini referendum će se raspisati ako inicijativu podrži najmanje 5% stanovništva u određenoj općini. Referendum u Poljskoj može raspisati predsjednik u suglasnost senata, gornjeg doma parlamenta ili donjeg doma parlamenta, na vlastitu inicijativu, inicijativu vijeća ministara, senata ili građana ako sakupe 500.000 potpisa. Državni zbor Republike Slovenije mora raspisati referendum ako to zahtjeva trećina od 90 zastupnika ili 40.000 birača čije potpise treba prikupiti u roku od 30 dana. Znači 40.000 u 30 dana. U Francuskoj se referendumi ne organiziraju na traženje biračkog tijela, nego raspisivanju odlučuje predsjednik Republike i to samo u slučaju promjene ustava ili u nekog zakona. Prijedlog mu može dati vlada
mogu mu dati oba doma skupštine ili petina zastupnika u parlamentu koje mora podržati i desetina upisanih birača. Iako se referendum u javnosti predstavlja kao vrlo dostupan i često korišten demokratski način odlučivanja o važnim temama, spomenimo da je u povijesti samostalne Finske referendum organiziran samo dva puta. 1931. godine se odlučivalo o ukidanju zakona o zabrani trgovine alkoholom, zanimljivo, a 1994. o članstvu u Europskoj uniji. Nakon ovih podataka dobro dođe mali predah uz jedan mali jingle. Jedan mladi jingle. Mlodjež. Mlodjež. Žunes. Žunes. Mlad. Mladi. I fjušak. I fjušak. Tineri. Tineri. Jeg. Jeg. Džovane. Džovane. Ungdom. Ungdom. Nuoriso. Nuoriso. Žoventodi. Žoventodi. Juventud. Jugend. Jugend. Mladost. Mladost. Mlodjež. Mlodjež. Mladi. Mladi. Bili su ovo svi, odnosno većina europskih jezika, odnosno kako se kaže mladi na tim različitim europskim jezicima. Što si ti poliglotan? Totalno, totalno. I zapamtio sam ungdom. Ungdom. To ti je švedski. Kako, to nekako spontanije zvuči od mladi, je tako? Zamisli kako njihove bakice u autobusu kažu, recimo, mladiću, vide mlade, ovim je meni ove divlje omladine. Sad ona kaže nešto jedno, ungdom. Ungdom. Ja bi se odmah ustao. Odmah ja bi vam mjesto dao. Zvuči kao nekakva zapovijed. Ali mi vidite ovoga, imaju li mladi priliku iskoristiti možda neki poziv ili natječaj zanimljivi? Evo Mario, možeš li, molim te? Imaju itekako. Uvijek ima nešto, samo trebate dobro prokopati, pronaći, prosurfati, raspitati se ili slušati Infozonu na radiju, Radio Splitu, duplo boljem radiju ili doći u Infozonu. Prošlo je Infozone na radiju, pričali smo o Erasmus programu, a sad vas informiramo da je sveučilište u Splitu objavilo natječaj i to za mobilnost nastavnog i nenastavnog osoblja u okviru Erasmus programa u ljetnom semestru akademske godine 2011-12. Natječaj za mobilnost studenata u svrhu obavljanja stručne prakse u sklopu programa Erasmus u akademskoj godini 2011-2012. A tekstove natječaja možete pronaći na web stranici sveučilišta u Splitu unist.hr. Na istoj web stranici možete pronaći popis bilateralnih sporazuma po sastavnicama, a možete više se raspitati i na stranicama split.com.hr. Bravo Mario, sjedi pet. Imamo još jednu zanimljivu najavu, odnosno zanimljiv poziv. Imali smo jednom prilikom u Infozoni i predavanje na ovu temu, ali evo, počujte i čujte, Europska komisija prima mlade diplomce na plaćeno petomjesečno stažiranje. Opa. Mjesečna naknada je oko 1050 eura. Opa. Hrvatski državljani spadaju u kategoriju za aplikante izvan Europske unije te konkuriraju za 50 mjesta od ukupno njih 600. Fino, 50 mjesta. Da. Krajnji rok za prijavu je 31. siječnja, a početak stažiranja je u listopadu ove godine. Više detalja o stažiranju u Europskoj komisiji provjeri na www.jasam.hr, a za više informacija o potrebnoj dokumentaciji o samom programu potraži na ec.europa.eu/stages. Stages. Nakon vijesti imat ćemo jedan razgovor, ostanite s nama, mi ćemo zapustiti nekakvu glazbu, malo saberite ove informacije. Evo, ja sam dužan još samo jednu. Hajde još jednu. Mi pričamo o nekakvoj Europi i o mladima i o Europi, a za više informacija o samoj Europskoj uniji možete potražiti na web stranicama delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj www.delhrv.ec/europa.eu i na web stranicama Europske komisije www.ec/europa.eu. Sviramo i idemo u Imotski pa ćemo s Mercedesom u Europu. To, ljudi moji, Infozona još nije gotovo. Ostanite uz Radio Radio Split, duplo bolji radio, i Darka, i Ivana, i Marija, i što god vi hoćete, i čitavu Europu, i čitav svijet, jer svi nas slušaju. Svi nas slušaju i vi slušajte.